Iznenađujuće veliki interes javnosti pobudila je slikovnica koju je u okviru svoje izdavačke djelatnosti izdala Hrvatska narodna knjižnica i čitaonica iz Našica. Objašnjenje za takvo zanimanje leži u činjenici da je to prva slikovnica specijalizirana za educiranje djece o tradicijskoj baštini. U slikovnici se na prilagođen način obrađuju običaj, etnografski riječnik, pjesma i ples, sela Vukojevci. Kad je moja prabaka bila mala, naslov je to knjige, a sam po sebi i uvodna rečenica u mnoštvo podataka koji se iza toga nižu iz prošlosti našičkog kraja. Gledajući slikovnica svoje djece, shvatila sam da imaju slikovnice o svemiru, o Fridi Kalo, o svačemu, ali nemaju eto u Slavoniji i zapravo u Hrvatskoj općenito, a kamoli onda eto u Našicama ili nekoj tako običnoj slavonskoj baki kao što je moja baka Julka. I u stvari odmah mi je sinula i naslovnica i naslov, odmah sam znala da će to biti realizirano, ali toliko sam bila uvjerena da je to dobra ideja i da im mogu baku sve ispitati u detalje. Cilj ovom slikovnicom djecu učiti o prošlosti i tradiciji. U njoj su opisani život tada, odjeća, običaj, igre, ples i pjesme. Zanimljivo je i to što svaka cjelina pitanjem na kraju potiče čitatelja na razmišljanje, odnosno budi sjećanja. U izradi je pomogao i folklorist Miroslav Šarić. U slikovnici se radi o narodnim običajima sela Vukojevci, gdje se kroz cijelu godinu, ajmo reći tako, prožimaju razni običaji, narodne nošnje, pjesma, ples, a i naravno ovaj mali etnografski riječnik, tako da djeca znaju u biti kako su naši stari nekada govorili. Autorica je s ilustratoricom na slikovnici radila više od godinu dana, a nakon prvotnih sumnji u potrebu takve knjige, slikovnica je brzo našla izdavača, još brže vlasnike i to diljem svijeta. Danas slikovnica mogu reći da je došla i u Irsku, i u Nizozemsku, i u Njemačku. Ljudi su kupovali je po više primjeraka za svoje prijatelje, za rodbinu. Znači, jedna sestra bi kupila za sve svoje sestre i za čizmicu i za Božić. Svi su se opremili, tako da eto, danas još na promociji možemo vidjeti zadnje primjerke ove slikovnice, a onda eto, nadamo se nekom drugom izdanju. Tko nije kupio može međutim posuditi slikovnicu u Našičkoj knjižnici koja joj je i izdavač. Ovo je u stvari jedno onako izuzetno, u stvari remek djelo bih ja rekla, jer je slikovnica koja je bogata ilustracijama, vrlo zanimljivog teksta koja čitatelja potiče da razmišlja o toj samoj temi i onom dobu kako je to prije bilo. Svojom izvedbom predstavljanje slikovnice obogatila su i djeca male škole folklora HKD-a Lisinski. Slikovnicu, kad je moja baka bila mala, njene zadnje primjerke zapravo možete kupiti još isključivo kod autorice i ilustratorice.